Inače, ne znam jeste li primijetili kako se sad ponovno u modu vraćaju te retro stvari koje smo davno već odbacili. Poput recimo gramofonskih i gramofona. Tehnologija stara 100 godina sad je toliko u modi da prodaja ploča iz godine u godinu raste po stopama od 50%. procjenjuje se da industrija vinila trenutno vrijedi oko milijardu i 200 milijuna dolara. A povratak ploča je tek počeo. Vraćaju se i trape traperice i široke kragne, ali dobro, moda se vraća svaki 10 godina, nije ništa novo. Ali evo, nakon 100 godina vraćaju se i jedrenjaci. Nedavno, na Kine Brazila, brod, Notice anything different about this carrier ship? It's been fitted with two special sails called wind wings, which study how harnessing wind power can cut emissions and energy usage in the shipping sector. This voyage is the five-year-old Pixus Ocean's first with its new sails a first of many as the maritime industry as a whole explores new technologies in an attempt to move away from dirty bunker fuel Vračo se I doba bez interneta evo recimo sve su Banja Luci ostale bez interneta najme milorad i njegov režim amerikanci su stavili pod sankcije a one uključuju i gašenje interneta i to tako da se si ondje više ni mail ne mogu poslati a tamo ga naučili poslati iz onog banožičevog priručnika Ali to je donijelo neke druge prednosti. Skočila je produktivnost, porasla je kvaliteta međuljudskih odnosa. Službenici su u Republici Srpskoj, Srpskoj više druže i razgovaraju. Ej, samo da a kad smo kod retro stvari, evo polako se vraćaju i Vojvode. Osim notornog Vojslava Šešelja, kojeg je Vučić upregnio u svoju kampanju, u Crnoj Gori Vojvoda je postao predsjednik parlamenta. Riječ je o Četničkom Vojvodi Andri Mandiću. Zanimljivo je i da Vojvoda Mandić nema crnogorsko državljanstvo, nego srpsko. Pa tako, eto kad se sve vraća, vraća se i antisemitizam teško je suspregnuti emocije i ne se prošlosti kad čovjek vidi kako recimo u Berlinu deseci tisuća ljudi prosvjeduju protiv židova ili kako je spaljen židovski grob u Beću. Duše te stvari nisu baš skroz iste kao nekad. Nekad su recimo nacisti progonili i židove i komuniste ljevičare. Ali sad antisemitske prosvjede vode ljevičari, komunisti, a desničari, nekadašnji nacisti, sad organiziraju prosvjede, kontraprosvjede za židove, to jest Izraelce, to jest za ono što Izraelci rade palestincima. Tako je recimo neki dan bilo i u Parizu i u Londonu. Tako da gradonačelnik Vukovara, Ivan Penava, nije neki ograničen čovjek koji gleda samo u prošlost. On nastoji pratiti te svjetske trendove. Samo se malo pogubio jer da je u trendu Onda bi on kao desničar bio protiv Ustaša, koji su bili protiv židova. A bio bi za partizane, koji su bili za židove. Ali valjda ga zbunjuje Srbi, jer ne znam bi li onda trebao biti za Srbe ili protiv Srba. Ali Nadočić će oni na Srbe, samo treba vremena.